I'm like, this place is like Yonada. Lijep pozdrav svim prisutnima i jedna posebna zahvala organizatora što nas je pozvao na ovakav predivan događaj. Mi smo legionari, sjedište kluba u Ščitarjevu, znači pored Zagreba. Najviše nas možete vidjeti na zajedničkim otvorenim trenizima sa ZAZ-om, zato što i veći dio naših članova također i član ZAZ-a. Zašto legionari? Znači, to je jedna interesantna povijesna priča. U Ščitarjevu je postojala 13. legija Cezareva koja je prešla Rubikon. Naš znak koji možete vidjeti ovdje je na našem grbu, evo tamo u našoj štandu. Znači, prikazuje upravo rimske oznake, rimske legije. I mi u stvari njegujemo jednu tradiciju, znači te rimske legije, s obzirom i na sjedište toga kluba. Znači, koristimo ZAZ-ove terene u Kurilovec i iskoristit ću sad evo ovu prigodu da napomenem da u drugom mjesecu zajedno sa ZAZ-om Padobrancima organiziramo jedan humanitarni susret za djecu. Neću duljiti o tome puno, dobit ćete svi obavijest, pa evo očekujemo ako ste se u jednom lijepom broju ovdje odazvali da se odazovete na taj humanitarni susret. Inače imamo 15 članova zajedno sa stažistima i 3 djevojke. Službeni loadout vidite ovdje na mom kolegi, znači kropat crno, a imamo ovakav recimo tematski loadout, ako bude pao snijeg, to je to. Evo, hvala puno.